sjećam ti svaki dan, pod bilim dubnom biju, našku znaridam ja. Fažana pisto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu, sve sviće i ferali. S tobom su u mom srcu, sve sviće i ferali. Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje Kronike općine Fažana u koje večeras donosimo. Za novi prijedlog ministra turizma za kamp Pinetu u sklopu projekta Brijuni Rivijera općina zatražila dodatno pojašnjenje. U Fažanskoj povijesnoj jezgri započeli radovi na izgradnji komunalne infrastrukture. Održana osnivačka skupština lokalne akcijske grupe Južne Istre, čiji je član postala i općina Fažana. Općinsko vijeće usvojilo odluku o uključivanju općine u realizaciju poticane stanogradnje. Za predstojeće božićne blagdane općina i ove godine priprema prigodne pakete za starije i nemoćne te djece u predškolske dobi i onu nižih razreda osnovnih škola. Više o najavljenim temama u minutama koje slijede. Nakon što je ministar turizma Veljko Ostojić izvijestio općinu da se u sklopu razvojnog programa Brijuni Rivijera dio nekretnina na lokaciji kampa Pineta planira prodavati, načelnica Ada Damjanac o tome je izvijestila vijećnike na sjednici općinskog vijeća te zatražila dodatno očitovanje od ministarstva. To je sad, znači, prvi put se spominje prodaja i to u cijelom sklopu Brijuni Rivijera isključivo samo Pinete, znači nijedna druga lokacija ne bi išla na prodaju. To je model koji je ovaj ministar ponudio. Međutim, znači sporazum nije gotov, ugovori nisu napravljeni, dakle ne zna se još decidirano što bi to nosilo općini Fažana. Da li, jer u tom prijedlogu razgovora prvom načelno što je ministar dao, radi se o tome da se ne zna koji bi se dio nekretnine prodao, da li ono što je u vlasništvu Republike Hrvatske ili ono što je u vlasništvu općine. Zatim postoji još jedna nejasnoća koja nama nije jasna, a to je da bi cijenu ili zakupa ili koncesije ili prodaje određivala Agencija za upravljanje državnom imovinom. Što znači ako recimo zemljište općine Fažana ne bi bilo na prodaju, znači neko može reći da to zemljište vrijedi jednu kunu. Znači to je opet jedna nejasnoća u cijeloj toj proceduri. Međutim, mi smo i na sinoćnjem vijeću donijeli odluku da ćemo osnovati jednu komisiju koja će biti u pregovorima sa Brijuni Rivijerom, znači komisija koja će biti sastavljena od samih vijećnika različitih stranaka, različitih profila, koji će sudjelovati u tim razgovorima, normalno gdje ću ja i dalje biti na čelu te komisije, jer smatram da zemljište općine Fažana u Pineti je vrlo vrijedno i da sigurno zaslužuje i adekvatno valoriziranje i to što god se bude radilo tamo mora donijeti dobrobit stanovnicima općine Fažana. Evo, imate li možda neki vaš vlastiti prijedlog kao općina i hoćete li ga onda možda predstaviti ministru? Pa evo, mi smo dobili prekjučer, do duše stiglo faksom, tako da sam ja tek jučer vidjela dopis koji je ministar poslao. Mi ćemo sad sjesti zajednički vidjeti, jer je na koncu konca općinsko vijeće donijelo takvu odluku i da se ne potpisuje ovaj prvi sporazum, prema tome općinsko vijeće će donijeti i odluku što sad kad bude drugi sporazum. Normalno da ćemo mi izvagati i da ćemo naše uvjete, opet ponavljam, sve ono što je u interesu stanovnika općine Fažana. Načelnica ističe kako to nije samo pitanje ministarstva, već svih zainteresiranih strana, a to su vlada, županija, tvrtka Brijuni Rivijera i općina. Evo, očekujete li na kraju ipak dogovori da, dakle, Pineta ipak uđe u projekt Brijuni Rivijera? Pa očekujemo sigurno pozitivne pomake, sigurno da će tu biti puno razgovora, mi smo otvoreni za razgovore, kao što smo i prije govorili, tvrdili i očekivali da će neko s nama razgovarati, tako da mi jesmo za razgovore i koliko god treba mi ćemo razgovarati, jer ja uvijek sam na stanovištu bolje 500 sati razgovarati nego jednokratno u sekundi nešto potpisati, što ne bi bilo dobro za stanovnike općine.
U staroj povijesnoj jezgri Fažane ovih su dana započeli radovi na izgradnje komunalne infrastrukture, kojima će ona po njihovom okončanju biti komunalno kompletirana. Vrijednost radova je 1.690.000 kuna. Jedna od značajnih investicija u starojevskoj jezgri. Radi se na fekalnoj odvodnji, radi se oborinska, radi će se ujedno i voda. Vrijednost radova na vodi su 360.000 kuna. Na takav način, kad budemo završili ove dvije ulice, završena je Sargradska jezgra. Znači, Sargradska jezgra, sve ono što je zapravo bilo planirano, na ovaj način će se riješiti. Moramo samo reći da ovdje neće biti nove ploče, kamene ploče, nego su ovdje ploče koje su bile stare. Znači, te su se stare kamene ploče digle, deponirale i kasnije se vraćaju nazad. Ujedno ovdje će doći i nova instalacija struje, nova instalacija koja se planira za HT i dolazi i plin. Znači, ovdje će se instalirati i plin. I na takav način će se sav taj dio. A oborinska odvodnja koja se zapravo rješava na obali, ona se rješava na drugačiji način. Nju ćemo rješavati iduću godinu i to ćemo riješiti na jedan elegantan način. Izvođač radova je tvrtka Vintian, a rok njihova izvođenja je 90 dana, što znači da bi do sredine veljače iduće godine trebali biti okončani. A u dogovoru s općinom nagledat će ih i konzervatorski odjel iz Pule. U punom zamahu su i radovi na izgradnji novog multimedijalnog centra u bivšem prostoru zimskog kina Plomba. Zadovoljni smo, radovi su sada u vašom punom jeku. Radi se sve i po nekom terminskom planu. Nadamo se da će do, po njihovom i po njihovim nekim najavama, do 25. znači do Božića, biti završeno negdje u grubo oko 45 do 50% radova tih svih koji se tiču građevinskih radova. I nakon toga idemo u sve ostale instalaterske radove. Rekli smo još jedan put, vrijednost investicije je 3.150.000 kuna. Osim toga, radi se i na opločenju, novom opločenju koji će biti. To je vrijednost tih radova je negdje oko 400.000 kuna. Još nismo naši izvođača radova i oprema u vrijednosti od 500.000 kuna. Znači, negdje vrijednost preko 4.000.000 kuna. To je jedna od većih investicija koju Fažana ima ovih zadnjih 3-4 godine. Evo, kad očekujete da bi multimedijalni centar mogao biti otvoren? Po njihovim, znači pod izvođačima i po potpisanim ugovorima 1.3.2013. godine. Nadamo se da će tako i biti. Podsjetimo, radovi su na određeno vrijeme bili obustavljeni zbog izmjene idejnog rješenja projekta, kojim se, za razliku od prvotnog, nastavilo što više iskoristiti postojeći prostor. Tako će izgradnjom multimedijalnog prostora, čiji se obrisi već naziru, općina dobiti nasušno potreban polivalentan prostor koji će, osim za udruge, biti namijenjen za sve vrste kulturno-umjetničkih događanja. Od izložbi, književnih večeri, kazališnih predstava, prezentacija do zabavnih programa i kinoprojekcija. Općina u skorije vrijeme planira i rješavanje pitanja izgradnje nogostupa duž Vodnjanske ceste te oborinske odvodnje. Potpisan je sporazum sa županijom te gradom Vodnjanom za odvojak na Isarski ipsilon prema Fažani, koji će imati izlaz na Marani. Na ovotjednoj sjednici općinskog vijeća vijećnici su jednoglasno donijeli odluku o uključivanju općine u program poticane stanogradnje, koji se planira realizirati s Agencijom za promet nekretninama. Znači, to je odluka koja kao takva se mora donijeti, a nju onda slijede još druge odluke, a sve u cilju provedbe takvog jednog programa. To su odluka o uvjetima i kriterijima prema kojima će se kupovati stanovi iz društveno poticane stanogradnje i odluka o formiranju stručnog povjerenstva koji će utvrđivati konačnu listu prilikom slanja agenciji koja će u smislu investitora onda dalje provoditi poslove vezano za društveno poticanu stanogradnju. Samom donošenju ovih odluka prethodila je anketa koju je među mještanima općine provela općina i koja se pokazala da je za POS stanove zainteresirano više od 100 mještana. Anketirano je puno ljudi na području općine, pokazana je velika zainteresiranost, to je bio jedan od kriterija kojima se krenulo ka donošenju ove odluke u priključenju samom programu. Naravno, prije nego što se utvrdi bilo kakva lista, potrebno da sad načelnica donese odluku potrebno da načelnica imenuje stručno povjerenstvo, a kako smo rekli, već je sinoć donijeta odluka kojom se dala suglasnost na odluku o kriterijima i uvjetima po kojima će se kupovati stanovi po programu društveno poticane stanogradnje.
Komisija za formiranje liste prioriteta potencijalnih korisnika bit će sastavljena od 5 članova, od kojih 4 daje općina, a Agencija za promet nekretninama jednog predstavnika. Kod utvrđivanja kriterija, jedan od najvažnijih bit će kreditna sposobnost potencijalnih korisnika, a cijena četvornog metra ne bi trebala prelaziti 900 eura. Za početak planirana je izgradnja dviju zgrada sa po 6 stanova na općinskom zemljištu u Fažanskoj ulici Matije Vlačića. Nakon provedbe utvrđene procedure, početak gradnje POS stanova očekuje se za oko godinu dana. Jedno od vijećničkih pitanja na ovotjednoj sjednici općinskog vijeća bilo je i trenutačno stanje oko legalizacije nogometnog igrališta u Valbandonu, koje zbog nerješavanja imovinsko-pravnih odnosa i nepostojanja projektne dokumentacije, za što je odgovorna bivša općinska uprava, ni nakon 3,5 godine nije u funkciji i na raspolaganju mladima iz nogometnog kluba Valbandon i općine. Kad smo razmišljali o problemu legalizacije, znači kako se sad sve legalizira zakonom o legalizaciji, onda smo mi htjeli legalizirati igralište. Međutim, igralište kao takvo nije građevina, ne smatra se građevinom, a legalizirati možete građevine. Tako da ne možete legalizirati zemljište, a igralište je praktički na razini zemlje, a ono što je ispod zemlje to se ne smatra građevinom. Tako da je to sad još jedan problem koji je eto i sinoć bio upućen na općinskom vijeću kao pitanje, pa smo dogovorili na općinskom vijeću da ćemo formirati jednu komisiju, opet sastavljenu od vijećnika, koji će zajedno sa mnom otići u agenciju da vide u čemu je problematika, jer ja kažem jako puno vremena, jako puno truda, jako puno živaca utrošeno je na rješavanje tog problema nogometnog igrališta. Vjerujte da bi ja bila najsretnija ne danas, nego da smo prije 3,5 godine, uopće da nismo imali taj problem i da ta djeca u Valbandonu već 3,5 godine igraju tamo. I jako tvrdim da sam i kao vijećnik bila sigurno zato u onom prijašnjem mandatu da se napravi nogometno igralište, ali ne kao livada kao što je sada, nego da se napravi sa svim pratećim sadržajima, da to bude pravo nogometno igralište. Nažalost, toliko godina je prošlo, nogometno igralište još uvijek nije u funkciji. Mi se žestoko nadamo da ćemo eto, pomoću arhitekata i projektanata i pomoću ideja koje oni imaju pokušati legalizirati kao građevinu, vodozaštitnu građevinu tamo, jer tamo imamo, sagradili smo, dakle napravili smo pumpu za crpljenje vode, za zaljevanje tog igrališta, pa da ćemo na osnovu toga moći legalizirati samo igralište. Vijećnike je zanimalo i kako se puni proračun. Do 15. studenog proračun se je punio u visini od 81,7%, što je, kaže načelnica, jako dobro, obzirom na aktualne gospodarske prilike. Pri tomu, dodala je, rashodi neće biti ostvareni u postotku kao prihodi, i to zbog rješavanja dokumentacije oko realizacije planiranih projekata. Pa će dio sredstava biti prebačen u proračun za iduću godinu. U Vodnjanu je početkom tjedna održana osnivačka izborna skupština lokalne akcijske grupe Južna Istra, koju čine grad Vodnjan, općine Fažana, Medulin, Barban, Ližnjan, Marčana i Svetvinčena. Za predsjednika LAG-a Južne Istre izabran je koordinator njegova osnivanja, pročelnik upravnog odjela za gospodarstvo i europske projekte grada Vodnjana, Ecija Pincam, dok će dužnost potpredsjednika obnašati Enca Crnobori iz Medulina. Usvojeni statut te je donesena odluka o pokretanju postupka za upis lokalne akcijske grupe Južne Istra u registar udruga, a buduće sjedište bit će u Vodnjanu. Općinu Fažana u LAG-u Južne Istre predstavljat će vijećnik Nikša Ristić i Alen Grijak, koji su članovi upravnog odbora, dok je načelnica Ada Damjanac imenovana u nadzorni odbor. Članovi grupe, osim jedinica lokalne samouprave, mogu biti znanstvene i stručne ustanove, zadruge, udruge i savezi udruga, trgovačka društva, dionička društva i društva s ograničenom odgovornošću, obrti, obiteljska poljoprivredna gospodarstva i fizičke osobe. Prva aktivnost pri osnivanju LAG-a je izrada lokalne strategije razvoja za područje Južne Istre, a glavni cilj je međusobna suradnja članova radi poboljšanja kvalitete života u ruralnim područjima, budući je svrha LAG-ova upravo razvoj ruralnih područja Europske unije kroz lider pristup, odnosno povezanost aktivnosti za razvoj ruralnog gospodarstva. Pri tomu svaka jedinica lokalne samouprave samostalno donosi svoju strategiju razvoja. Tako će općina Fažana u narednih 10 dana definirati projekte koje će kandidirati pri europskim fondovima,
pri čemu LAG-ovi također pružaju informacije o natječajima za dodjelu financijskih sredstava Europske unije, savjetuju o kandidiranju projekata, procjenjuju i odabiru projekte koje će dobiti njihova pisma preporuke, odnosno one koji su u skladu s lokalnom razvojnom strategijom. Načelnica je sa svojim suradnicima ovoga tjedna održala sastanak sa predstavnicima umirovljeničkih udruga Crvenog križa i Caritasa oko priprema poklon paketa za starije osobe te djece u predškolske dobi i one do 4. razreda osnovne škole za predstojeće božićne blagdane. Kao što svake godine zajedno, jednostavno sve smo spiskove zajedno stavili, tako da nema odvajanja Caritas, Crveni križ ili ovo što radi Odbor za socijalu pri općini, nego je općina ponudila da financira sve pakete, znači da svi dobiju jednake pakete, da ne bi se, ne znam, oni koji dobivaju preko Crvenog križa ili preko Caritasa dobivali manji ili veći paket, nego da svi budu zaista jednaki jer su nama svi građani jednaki. Osim što se pripremaju dakle paketi, spiskovi, znači to se usaglašava za starije, bolesne, nemoćne, pripremaju se kao i svake godine ono što je radost djeci za sve naše mališane, vrtićke dobi, poklon paketi i za djecu školskog uzrasta od 1. do 4. razreda. Tako da će eto za naše najmlađe isto tako biti radosni dani pred te blagdane. Tako je za starije, nemoćne i potrebite predviđeno 130 paketa, dok se za djecu predškolske dobi planira 171, a za onu od 1. do 4. razreda 125 paketa, s tim da će ih dobiti i ona djeca koja ne pohađaju vrtiće. Za te će potrebe općina izdvojiti 50.000 kuna. Dodajmo ovomu i kako je općina nakon 3,5 godine pravnog spora dobila uknjižbu vlasništva nad Fažanskim dječjim vrtićem Sunce, te će se prema riječima načelnice ići sa zahtjevom prema Talijanskoj uniji za njegovo proširenje. I na kraju u razgovoru s načelnicom nezaobilazno pitanje bilo je planira li se kandidirati za istarsku županicu na predstojećim lokalnim izborima nakon što ju je središnjica njene stranke postavila za povjerenicu istarskog SDP-a. Nemam nikakve takve ambicije. Ja jesam prvenstveno načelnica općine Fažana. S obzirom da me i moja stranka i podržala na zadnjem sastanku predsjedništva, ja ću biti kandidat i za sljedeće izbore za načelnicu i želja mi je odraditi u općini ovaj dio, odraditi one programe koje smo zacrtali, koje u ovom prvom razdoblju nismo mogli odraditi iz kojih razloga, od dubioza, dugovanja, svega što je bilo, dizanja krediti i tako dalje, do onih stvari koje usporavaju razvoj projekata, kao što je problem dobivanja dokumentacije i tako dalje. I s obzirom da u razgovoru sa jednim dobrim dijelom građana podržavaju ovo što smo u ove 4 godine napravili, u 3,5 godine i što ćemo do kraja napraviti, ako su građani zadovoljni, oni će mi dati povjerenje još jedan mandat da upravo te projekte doguramo do kraja, jer kažem, vodimo brigu o svakom čovjeku. Ja sam prvenstveno stanovnik općine Fažana, stanovnica općine Fažana i želim da meni bude lijepo, da meni bude ugodno, a to znači svim ostalim građanima. I ono što je bitno, zaista nastojimo da održimo to da su nam svi građani jednaki i da svim građanima pokušamo riješiti probleme. Nemamo čarobni štapić, nema ih niko i što ja kažem, nije se rodio koji je svima ugodio, pa tako nisam ni ja u ovom mandatu sigurno svima ugodila, zajedno sa mojim suradnicima, mojim partnerima, mojim donačelnikom i tako dalje, ali ćemo nastojati sve projekte dogurati do kraja. A mjesto župana, mislim da ima većih zainteresiranih od mene. Pa evo, ako ljudi smatraju da ovo što se u Fažani radilo od kad je SDP na vlasti, da može se možda preslikati i na županiju, onda će građani sa svojim najjačim oružjem na lokalnim izborima dati svoj glas i SDP-u ako bude to zaslužio aktivnosti. A ja ću se potruditi da budemo što aktivniji, što bolji. Evo, mnogi nagađaju dakle, da bi istarski SDP mogao podržati na izborima za župana Damira Kajina, koji je najavio kandidaturu za župana kao neovisni kandidat.
To ćemo vidjeti, mislim da je to stvar na koncu konca i centrale i predsjednika stranke, mislim ozbiljna stranka koja ipak drži do svojih dogovora, razgovora i tako dalje i hijerarhije na koncu konca. I mislim da unutar stranke i unutar same koalicije da je to stvar na predsjednicima stranaka da dalje dogovaraju. A vidjet ćemo u ostalom ko će sve biti kandidati, a čujemo po kuloarima da ima jako puno interesa. Da li je to tako primamljivo mjesto, ne znam, ali puno interesa. Ali vidjet ćemo u ostalom, bez obzira ko kome daje podršku, narod je taj koji ima oružje, glasački listić, olovku i zaokružuje. A ja uvijek kažem neka narod odabere najboljega, onaj koji će Istri najviše donijeti. Ima li možda SDP nekog asoru kao kojeg čuva za sam početak kampanje? Vidjet će se do kraja. Okay, hvala. I vijest o sportskom uspjehu fažanskih osnovnoškolaca. U Glavani parku u Glavanima krajem proteklog tjedna u organizaciji osnovne škole Divšići i Pulske udruge za sport Pčelica održano je drugo međuopćinsko prvenstvo osnovnih škola u krosu, na kojem je nastupilo oko 150 učenika od 1. do 8. razreda osnovnih škola Fažane, Barbana, Marčane, Krnice, Svetvinčenta i domaćina osnovne škole Divšići. U utrci za 7. i 8. razrede kod dječaka koji su trčali tri kruga u dužini 1200 metara, najbrži su ciljem prošli Fažanci Kristijan Lovrić i Matija Kraljević, koji su osvojili prvo i drugo mjesto, dok je treći bio Mario Pavletić iz osnovne škole Divšići. Evo, Kristijane, jesi li očekivao da ćeš osvojiti prvo mjesto? Jesam, očekivao sam. Jesi se nešto posebno pripremao za utrku ili? Ne, nisam. Možete li vam reći kako je bila staza? Pa loša je bila tamo drugoj, tamo kroz šumu. To. Prvi put si ovdje u Glavanim parku. Da. Kako se dojmao, jer ti se svidjelo? Pa je, sigurno sam. Trču sa prošle godine, bio sam prvi, treniram nogomet i tako. Atletika? Ništa. I kod djevojaka u kategoriji 7. i 8. razreda najbrže je nakon 800 pretrčanih metara bila učenica osnovne škole Fažana Dorija Zanetić, a Fažanska je škola bila i ekipni pobjednik u istoj kategoriji. Druga je bila škola domaćina Divšići, a treća osnovna škola Barban. Pobjednici su se plasirali na županijsko natjecanje u krosu, koje će se održati u proljeće iduće godine. I obavijest za kraj. Općina za odlazak zainteresiranih na humanitarni koncert Volim Istru, koji će se 1. prosinca održati u Porečkoj dvorani Žatika, plaća prijevoz autobusom. Poštovani gledatelji, ovime smo došli do kraja naše večerašnje emisije. Ostanite i dalje uz program TV Nove, jer u nastavku slijedi emisija Uređenje interijera Dom 2. A do idućeg izdanja Kronike općine Fažana za 14 dana u isto vrijeme. Doviđenja. Fažana, Kristo moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu Svestiće i Ferali, s tobom su u mom srcu Svestiće i Ferali.